Dobar dan, dragi naši gledatelji, gledateljice, hazuci i hazuke. Dobrodošli na nastavak naše Akademije humanizma koju organizira Hrvatska akademska zajednica Filozofskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu. Danas ćemo ovim online putem porazgovarati s profesoricom magistrom psihologije Petrom Kožljan, koja će nam predstaviti dio rezultata šestogodišnjeg istraživanja na temu depresivnosti, anksioznosti i stresa kod mladih. Evo, profesorice, vama dajem riječ. Ok, dobar dan svima. Evo, hvala vam što ste me pozvali zapravo da podijelim ovaj rezultat s vama. Mislim da su jako relevantni i da je to nešto na što trebamo skrenuti pažnju u ovo vrijeme. Ja ne znam je li meni dopuštena, morate mi dopustiti opciju da dijelim ekran. Jesam uspjela? Ok, super. Evo, ja ću onda pokrenuti prezentaciju, pa onda se vidimo nakon toga. Može. I molim vas samo me upozorite ako se ne vidi. Može, naravno. Vidjeli se sada, jer neke pute da, kada sad. Baš odemo prezentacije, možda onda se ne vidi. Ok, dobro, eto. Kao što smo već rekli, zapravo ću pričati malo o depresivnosti, anksioznosti i stresu kod mladih, o dijelu rezultata našeg pilot istraživanja koje smo proveli u okviru projekta Međugeneracijski prijenos rizika za mentalno zdravlje adolescenata koje financira Hrvatska zaklada za znanost. Pa ono što znamo je da je adolescencija zahtjevan razvojni period koji je karakteriziran višestrukim socijalnim, psihičkim, emocionalnim i kognitivnim promjenama. U adolescentima se rađaju novi interesi i želje, želja za većom slobodom koju zapravo i dobivaju, kao i samostalnost i preuzimanje odgovornosti. To je jedan vrlo uzbudljiv period, ali može biti i zbunjujući i neugodan. Mislim da neovisno o ovim nekim definicijama iz literature, mislim da je dovoljno možda da se prisjetimo vlastitog razdoblja adolescencije i da vidimo kako nam je to zapravo vrlo često jedan stresan period u kojem imamo razne brige, razne probleme, razna pitanja koje možda odrasli ne shvaćaju toliko ozbiljno. Možda se i nama sada čine smiješni sa ovim sadašnjim mozgom, ali ako se vratimo u onaj period pred ne znam koliko godina, kako kome, ali u međuvremenu smo ipak skupili različita životna iskustva i mozak nam je još dodatno sazrio, pogotovo prefrontalni korteks, i to nam omogućuje sada da nam se možda ti problemi od tada ne čine tako strašni. Ali u tom periodu, ako se toga prisjetite, vjerujem da je većini bio stresan period. I ono što se isto događa je to da adolescenti ok, za razliku od eksternaliziranih koji bi bili neka ponašanja usmjerena na van, kao na primjer delinkventno ponašanje ili zloporaba psihoaktivnih supstanci i sl. Dakle, znamo da je adolescencija razdoblje povećane prevalencije internaliziranih problema, osobito kod djevojaka, i zadnjih 30 godina još bilježimo značajan porast kod adolescenata. I evo, prema podacima UNICEF-a iz 2021. depresivnost, anksioznost i problemi u ponašanju su među vodećim uzrocima bolesti i onesposobljenosti adolescenata. Te anksioznost i depresivnost zajedno čine čak oko 40% svih mentalnih poremećaja adolescenata. Ono što je također zabrinjavajući podatak Svjetske zdravstvene organizacije, kako depresivnost naravno može voditi u suicid, koji je četvrti vodeći uzrok smrti u starih adolescenta u dobi od 15 do 19 godina. Još je taj podatak dramatičniji, kao što je profesorica Jurin spominjala, ako se uzmu adolescenti do 24. godine, tada je to treći vodeći uzrok smrti. No, u ovom kontekstu gdje je to četvrti, na prvom mjestu su smrti uzrokovane nesretnim slučajem,
drugi je rak, a treće ubojstvo, ali moramo uzeti u obzir da u ovu skupinu spadaju već, kako se to odnosi uglavnom na ona područja pogođenim ratom, jer u ovu skupinu čak i spadaju ovi mladi od 18-19 godina koji već zapravo bivaju odu u rat i zapravo na taj način poginu. U sve to, znači vrlo stresno razdoblje za adolescente i koje je rizično za različite početak različitih mentalnih poremećaja, pa tako i za internalizirane poremećaje, naši mladi doživjeli su dodatne opterećujuće faktore u vidu potresa i pandemija, odnosno njihovih posljedica u vidu nesigurnosti, neizvjesnosti, nekontrolabilnosti, nestabilnosti, socijalne izolacije, samoizolacije i sve u svemu značajne, doživjeli su značajne promjene životnih okolnosti. Nažalost, sve to može imati dodatni nepovoljni utjecaj na njihovo mentalno zdravlje. Stoga su ciljevi ovog istraživanja bili usporediti pojavnost internaliziranih problema na uzroku srednjoškolaca Grada Zagreba 2016. i 2021. godine, te istražiti koji su to prediktori internaliziranih problema kod srednjoškolaca. Pritom smo se koristili podacima iz ova dva naša projekta. Prvi projekt koji je, evo, kodno ime FEHAP i pod tim će se biti navođeno u sljedećim slajdovima, pa da znate da se radi zapravo o projektu ekonomske teškoće obitelji, psihosocijalni problemi i obrazovni ishodi adolescenta u vrijeme ekonomske krize. To je bilo istraživanje koje se provodilo u tri vala kvantitativnog istraživanja i nakon toga je, to je djelomično i paralelno sa tim, provođeno je kvalitativno istraživanje, intervju s učenicima koji su prekinuli školovanje, a dio podataka bit će iz pilot istraživanja našeg novog projekta kodnog imena Intrad, koji je trenutno u tijeku, trajaće do 2024. godine, a zove se međugeneracijski prijenos rizika za mentalno zdravlje adolescenata. Za sad je provedeno pilot kvantitativno istraživanje u Gradu Zagrebu iz kojeg će biti predstavljeni podaci, odnosno dio podataka, te trenutno je u tijeku kvantitativni dio istraživanja sa učenicima prvih razreda srednje škole i njihovih roditelja. Njihovim roditeljima i na proljeće sljedeće godine planiramo provesti epigenetski i kvalitativni dio istraživanja o međugeneracijskom prijenosu rizika za mentalno zdravlje. U FEHAP-u smo koristili uzorak srednjoškolaca s karakteristikama dvoetapnog neproporcionalno stratificiranog klastera uzorka u 6 županija središnje Hrvatske. Znači, Grad Zagreb, Zagrebačka, Karlovačka, Međimurska, Sisačko-moslavačka i Varaždinska županija. I ovdje smo izuzeli podatke vezane uz Grad Zagreb samo iz prve točke mjerenja, znači to je ovo 2016. A u Intradu ćemo koristiti namjerni uzorak srednjoškolaca reprezentativan po rodu i vrsti škole u tri županije, Brodsko-posavska, Karlovačka i Sisačko-moslavačka županija. A pilot istraživanje smo proveli na učenicima Grada Zagreba i to su podaci koji su prikupljeni u prosincu 2021. koje ćemo ovdje prikazivati. Još jednom, znači, podaci za Grad Zagreb iz FEHAP-a prve točke mjerenja i Intrada pilot istraživanja o kojima ćemo sada pričati. Kao što vidite, oni su relativno su slični po svojoj strukturi. I eto, nešto su mlađi sudionici u Intradu, ali zato što smo provodili istraživanje u studenom i prosincu 2021. a u FEHAP-u se provodilo na proljeće, pa su oni, eto, to je ta mala razlika u dobi. Ono što ću vam tu prikazati su internalizirani problemi koji smo mjerili skalom depresivnosti, anksioznosti i stresa, njeznom kraćom verzijom DAS-21 sa 21 česticom i evo, sukladno tome ima tri subskale, depresivnost, anksioznost i stres. Pa pređemo na rezultate. Ovo su vrijednosti prema kategoriji izraženosti simptoma, znači kada te njihove bruto rezultate pretvorimo u određene kategorije ovisno o izraženosti simptoma. Pa kao što možete vidjeti, rezultati za Zagreb 2016. su sustavno viši nego za ostala mjesta, ostale regije središnje Hrvatske.
Znači da su već tada zagrebački mladi srednjoškolci bili u povećanom riziku u odnosu na njihove vršnjake iz središnje Hrvatske. A ako pogledate situaciju sa rezultatima za Zagreb 2021. Ta situacija je postala još gora. Tako je sada u kategoriji ozbiljnih i vrlo ozbiljnih izraženih simptoma depresivnosti čak 20,60% srednjoškolaca, odnosno učenika prvih razreda srednje škole grada Zagreba. I ja volim to staviti u neku možda nama lakše zamišljeniju, nešto reći to na način koji se možda lakše može zamisliti, to bi bio 1 od 5 tih srednjoškolaca. Za anksioznost rezultati prate zapravo isti trend i ono što je osobito zabrinjavajuće je da se u skupini ozbiljno i vrlo ozbiljne izraženosti simptoma nalazi čak 33%, odnosno svaki treći iz srednjoškolaca, odnosno učenik prvog srednje u gradu Zagrebu. Eto, nešto drugačiji su rezultati za stres. Vidite da u ovim blago simptomima nije bilo neke osobite razlike. Kao u umjerenom dijelu simptoma izgleda su u Zagrebu 2016. Bili izraženi simptomi nego sada. Ali ako pogledamo kategoriju ozbiljno i vrlo ozbiljno, to je vrlo vjerojatno zato što su dio onih koji su tada, recimo to uvjetno rečeno, bili u kategoriji umjereno, prelio u kategoriju ozbiljno i vrlo ozbiljno. Te čak 1/4, odnosno svaki četvrti srednjoškolac iskazuje ozbiljne i vrlo ozbiljne simptome stresa. Ovo su podaci samo za Zagreb 2021. I kao što možemo vidjeti, rodne razlike idu u skladu sa dosadašnjom literaturom. Te su djevojke one koje izražavaju više simptome depresivnosti, anksioznosti i stresa u odnosu na mladiće. Također, zanimljiv je nalaz vezan uz financijske mogućnosti njihovih obitelji, gdje možemo vidjeti kako su oni mladi koji su procijenili da njihova obitelj ima manje novaca nego obitelji njihovih vršnjaka u većem riziku od depresivnih, anksioznih i simptoma stresa, odnosno iskazuju ih više u odnosu na njihove vršnjake. Između ove druge kategorije nema značajne razlike. Okay. Zanimalo nas je koji su to prediktori koji nam mogu pomoći da identificiramo one mlade koji bi mogli biti rizični i na čemu bi se moglo raditi. Pa smo koristili prediktorski sklop u hijerarhijskoj regresijskoj analizi koji se u prvom koraku sastoji od obilježja pojedinaca, pa roditeljstvo, samopoimanje i suočavanje sa stresom. I rezultati pokazuju sljedeće. Znači, za depresivnost značajni prediktori bili sniženo samopoštovanje i nekonstruktivni obrasci suočavanja sa stresom, koji su objašnjavali čak 55,4% varijanse depresivnosti. Za anksioznost to je bilo više roditeljsko odbijanje i nekonstruktivni obrasci suočavanja sa stresom i objašnjavali su 52,5% varijance, a za stres je to bilo ženski rod i nekonstruktivni obrasci suočavanja sa stresom ponovno, koji su objasnili čak 57,5% varijance. Ono što vidimo da je zajedničko u svim u svim tegobama su nekonstruktivni obrasci suočavanja sa stresom na koje trebamo obratiti osobitu pozornost. Ovo je jedan zanimljiv nalaz vezan uz potrese. Znači, oni mladi koji dolaze iz obitelji koji su pretrpjele materijalnu štetu zbog potresa u Zagrebu su zapravo u većem riziku. Oni su iskazivali veće simptome anksioznosti, depresivnosti i stresa. Te ovo što evo, nisam navela, ali sam dodala još neke rezultate koje sam mislila da će biti zanimljivi. Te su pokazivali sniženu subjektivnu dobrobit i niže zadovoljstvo životom u odnosu na njihove vršnjake koji nisu pretrpjeli materijalnu štetu zbog potresa u Zagrebu. Ako zapravo razmislimo o tome kako je, ne svi, ali većina tih mladih iz obitelji koji su pretrpjeli materijalnu štetu, su vrlo vjerojatno oni koji dolaze iz obitelji nižeg financijskog statusa, te su i živjeli u lošijim građevinama, onda ovo ima zapravo smisla i povezanost tih rezultata. Ovo su isto neki rezultati koji su mi se činili povezani s temom i zanimljivi i važni za predstaviti, pa sam eto ubacila i samoozljeđivanje i suicidalnost kao nešto što je izravno povezano i sa internaliziranim problemima.
Pritom, znači, samo ozljeđivanje se odnosi na direktno i namjerno nanošenje boli ili ozljeda samom sebi bez namjere počinjenja suicida. Dok suicidalnost, u nju spada zapravo heterogena skupina ponašanja koja uključuje suicidalne misli, planove, pokušaje te izvršeni suicid, a ovdje ću vam prikazati rezultate koji se odnose na suicidalne misli, odnosno ideacije. Pa eto, kada usporedimo Zagreb 2016. i Zagreb 2021. možemo vidjeti dramatičan porast samoozljeđivanja kao zapravo jedan od nekonstruktivnih načina suočavanja sa stresom, koji je gotovo udvostručen. I to je 29,10% je zapravo svaki treći srednjoškolac. Što se tiče suicidalnih ideacija, one se na oko čine kao da se nešto snizile, ali zapravo nismo dobili statistički značajnu razliku između 2016. i 2021. godine. Također, ako pogledamo strukturu tih rezultata za Zagreb 2021. Vidimo kako su to također uglavnom u većem riziku su djevojke, koji se čak 38% je izjavilo o nekoj vrsti samoozljeđivanja, te 34%, što je znači, svaka treća, o suicidalnim ideacijama. Također, u skladu s onim nalazima prije, to su često mladi koji dolaze iz obitelji koje imaju niže financijske mogućnosti od njihovih vršnjaka. S obzirom na sve, možemo zaključiti kako rezultati načelno ukazuju na lošije mentalno zdravlje mladih grada Zagreba u odnosu na njihove vršnjake iz središnjih Hrvatske. I ono što je svakako potrebno je više istraživanja o učinku života adolescenata u visoko urbanim sredinama. Ono što znamo i što vidimo iz svjetskih i iz domaćih drugih istraživanja je kako se situacija s mentalnim zdravljem mladih dodatno pogoršala unatrag zadnjih 5 godina. Uz povećanje samo destruktivnih strategija emocionalne regulacije, odnosno smanjivanje emocionalne napetosti samoozljeđivanjem koje je u dramatičnom porastu. U većem su riziku djevojke, oni koji su uslijed potresa pretrpjeli materijalnu štetu i oni čije obitelji imaju ispod prosječne materijalne mogućnosti. E sad, ovdje bih spomenula još jednu skupinu koju nisam prikazala rezultate, zato da ne bi došlo do krivih zaključaka potencijalno. Znači, obično, do sada smo dobivali u skladu sa svjetskim i domaćim istraživanjima kako su rizična skupina, također i mladi iz strukovnih škola u odnosu na gimnazije. No, kako smo u pilot dijelu istraživanja imali prigodan uzorak, nismo dobili jasno izraženo tu razliku, te rezultate nisam prikazala kako ne bi došli do krivih zaključaka i kako ne bi poslali krivu poruku. Zato što smatramo kako do te razlike nije došlo zbog toga što u ovom pilot istraživanju nisu bile uključene one škole koje su nam se u FEHAP-u pokazale najrizičnijima. I da smo uključili njih, vjerojatno bi se ta razlika pokazala u tom smjeru. Tako da ono što ovdje bih inače dodala je i to da su rizični oni mladi iz strukovnih škola u odnosu na gimnazijalce. Ono što je potrebno je razvijanje preventivnih i tretmanskih programa. U radu s mladima treba se osobita pozornost posvetiti emocionalnoj regulaciji i konstruktivnim načinima suočavanja sa stresom te njihovom radu na samopoštovanju i samopouzdanju. Bitan je multimodalni pristup, znači da su uključeni roditelji, nastavnici, stručni suradnici, liječnici, odgajatelji u đačkim domovima, znači svi oni koji dolaze u doticaj s tim mladima kako bi se zapravo čim prije prepoznali nekakvi rizični znakovi, te također oni bi trebali biti educirani na način da znaju koje su osobito rizične skupine i da njima posvete nešto više pažnje. Te ono što je nužno, dobra međuresorna suradnja kako bi protok informacija bio dobar u svrhu ranog prepoznavanja i pravovremenih adekvatnih intervencija. Sad znamo da to često nije tako i da nam među različitim sustavima tipa školstvo, zdravstvo, pravosuđe, socijalna skrb
nije tako tečan protok informacija pošto bi voljeli da je, te zbog toga isto nastaje, dolazi do neprepoznavanja problema na vrijeme. Eto, to je nekako ukratko najvažnije što sam izdvojila. Pa eto, tu sam za dodatna pitanja. I ako imate bilo kakvih, ako imate bilo kakvih pitanja vezanih uz rezultate ili bilo što drugo, možete mi se javiti na ovaj mail koji je na ekranu. Hvala vam, profesorice, puno. Mene bi zanimalo, smatrate li da su rezultati istraživanja pokazali da je zapravo, da se mentalno stanje pogoršava i zato što se ono pogoršava, ili tu može utjecati to što zapravo mladi više pričaju o tome, da su se otvorili više svojim psiholozima, odnosno potražili stručnu pomoć. Ima li možda okay. i to? Uh-huh. Naravno da to može imati nekakvog efekta. Generalno, u smislu da ako gledamo podatke iz radnih savjetovališta i vidimo da imaju velike liste čekanja, da to vrlo vjerojatno djelomično i govori o tome kako to prestaje biti određena tabu tema. Ali mi ovdje imamo rezultate koje su ispunjavali anonimno učenici u razredima, tako da mislim da da, vjerojatno djelomično je do toga, ali nije samo do toga. Naši mladi zaista jesu gore. Da, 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 razumijem to. Mislim, primjećujem ja to među svojim vršnjacima, tako da svakako samo me zanimalo može li i ovo drugo utjecati. Mislim, mi smo sad u 21. stoljeću, svašta se događa, pa tako i vežemo samo pojavljivanje socijalnih mreža koje su tijekom pandemije postale jedan od najvažnijih, odnosno i zapravo jedinih kontakata koje su mladi mogli imati sa drugim mladima. Uh-huh. Najučestalijih, i možda smatrate li da je u tom slučaju, tim korištenjem socijalnih mreža, zapravo jesu li one nužno zlo, što bi se reklo, odnosno mogu li one doprinositi zapravo samo pogoršanju mentalnog zdravlja, ili mladi tamo mogu naći neku platformu gdje bi se povezivali sa drugim mladima i možda otvarali, pronalazili publiku koja zapravo jednako misli kao i oni. Da, socijalne mreže imaju svoje rizike, toga smo i svjesni. I ne znam, ono što se vrlo često spominje je ta nekakva mogućnost cyberbullinga i slične stvari. Prije se to doživljavalo u školi, a sad bez obzira na to što je lockdown i dalje te netko može maltretirati ako si kod kuće u kak ti sigurnom okruženju koje eto više nije sigurno. Ali s druge strane, mislim da ipak raste i ta osviještenost o važnosti problema mentalnog zdravlja, te se može na različitim društvenim mrežama vidjeti i influencere koje otvoreno progovaraju o tome, može se vidjeti i puno različitih udruga i inicijativa, kao na primjer Filozofskog fakulteta, ja mislim na njihovo Kakosi, koja je baš usmjerena na probleme mentalnog zdravlja i na prevenciju tog dijela. Tako da, da, može biti rizično i znamo koji su rizici društvenih mreža, to je tema o kojoj se već dugo priča, ali isto tako u ovim vremenima i lockdowna i potresa i slično, osim izravne nekakve psihološke podrške koju su mogli dobiti kroz nekakve postove i nečije svjedočanstvo, mogli su dobiti taj dio gdje su povezani sa svojim vršnjacima, gdje se jako brzo mogu vidjeti da nisu oni jedini kojima je teško i da su i drugi oko njih na isti način pogođeni istim okolnostima i da je i drugima teško, što može izazvati nekako olakšanje i kao, ok, možda ipak nisam toliko nenormalan, ako je i drugima tako kao i mene. Da, svakako. Mislim, to sam i ja kod sebe primijetila. Znate, ono, dok ne vidite da je drugima teško, mislite da je vama najteže. Pa da, to sam baš primijetila, pa me i to zanimalo vaše mišljenje. A ako govorimo o stresu kao stresu, mislim, ja kao student se suočavam sa puno stresa. Što vi smatrate da su, osim sadašnje pandemije i zapravo pandemija je zapravo koja je prošla već, ali osim nje, koji su nekih od najučestalijih stresora, ako ste čuli da vam se studenti žale na njih, i kako biste vi predložili da se nosimo s tim stresom, recimo? Pa ono što
studentima je često stresno, je sve vezano uz fakultete. Mislim, to je nešto što je neminovno tu i što u ovim okolnostima je postalo još zahtjevnije i izazovnije, možda se koncentrirati na učenje ili održavati nekakve kontakte sa kolegama, ili recimo ovi studenti koji su cijelu zapravo prvu godinu proveli u pandemiji, nisu upoznali uopće svoje kolege i nemaju taj dio podrške koje smo možda mi imali dok smo studirali. Bi nam je prva godina služila za nekakvo upoznavanje i minglanje i stvaranje nekih grupica. I onda smo si kasnije mogli biti podrška, pa čak i u vidu ovih nekih nabavljanja pitanja i sličnih stvari koje svi znamo da se događaju. Ali mislim, to su korisne strategije pametnih ljudi. Da, mislim da je taj dio mogao uvelike utjecati. To što su, mislim, bili su kod kuće, bili su u nekim možda nepovoljnijim okruženjima, nekome je možda kod kuće gora situacija nego što bi im bilo da su u domu kada su konačno dobili priliku da se izmaknu od nepovoljne situacije kod kuće i slično. Ono što ostaje uvijek su stresovi oko ispita, stresovi oko kolokvija, oko učenja. To su uobičajeni stresovi koji su tu, koji su dobri, koji su zdravi, koji mogu služiti adaptivno u smislu da nas poguraju da više učimo i da se više bavimo svime time, a nije dobro kada pređu određenu razinu pa pređu panične napade ili onesposobljenost da se bavimo uopće i da se pokrenemo s mjesta. Ali tu u podlozi mogu biti razno razni razlozi i ako netko vidi da ima zaista probleme koji ga onemogućavaju i sprječavaju u izvršavanju njegovih studentskih obaveza, onda mislim da bi se svakako trebali javiti na neko za neku stručnu podršku da se vidi u čemu je zapravo problem, jer možda nije ono što nama izgleda na očigled kao da je neki veliki problem. Ono što mogu reći nije za studente, ali je za ovo isto kao dio istraživanja našeg pilota, što se tiče srednjoškolaca, je da smo ih pitali baš specifično za određene stresore, da vidimo koji su ti koji zapravo im predstavljaju najveći stres. I najveći stres im predstavlja strah od školskog uspjeha. I to je isto nešto što mislim da je bitno i čim bi se trebali pozabaviti, vidjeti zašto je to tako i bi li to zaista trebala biti glavna briga u životu. Nakon toga idu stres kod kuće, a u najmanjoj mjeri su izvještavali o stresu vezanom uz financije. Ali to je isto nešto s čim oni možda nisu upoznati, a i ono što se nama pokazalo je da smo u uzorku imali zapravo mali broj onih koji imaju, koji žive u obiteljima sa financijskim poteškoćama. Pa da, mislim da se to sa preko srednjoškolaca može prenijeti i na studente, taj stres od uspjeha, svakako, kako god okrenemo, kako god bi mislili, ja dobro, šta ima veze, bitno je samo da prođem, ipak tu postoji taj stres da prođem i da nešto bude kasnije od mene, jer sam ipak upisala faks. Pa tako da slažem se vrlo vjerojatno, će biti isto i za studente. A vezano za istraživanje, evo ukratko, koji je vama bio, odnosno generalno najzahtjevniji dio kod istraživanja, ako maknemo se ove tehničke poteškoće, koji je bio najzahtjevniji i jesu li rezultati koje ste dobili bili očekivani ili su vas možda na neki način iznenadili? Pa najteži dio kod istraživanja, pa evo, stvarno ne znam što bih rekla. Ovo je bilo zapravo malo pilot istraživanje u kojem još nismo imali neke osobite poteškoće zato što smo, mislim, imali prigodni uzorak, kontaktirali smo sa stručnim suradnicima s kojima smo inače u kontaktu i koji nam uskaču za ovakve stvari, tako da stvarno evo, nismo imali nekih osobitih stresova oko toga. Očekujem veće stresove sada sa velikim kvantitativnim, gdje bi trebali skupiti roditeljske upitnike, pa vidjet ćemo koliko će biti povrat. Evo, to mi se čini kao nešto što će nam biti potencijalni stres i vidjet ćemo šta ćemo s tim. Ali u ovom pilotu dijelu stvarno nismo imali nekih poteškoća što se toga tiče. A što se tiče rezultata, nažalost, oni nas nisu iznenadili, jer su, mislim, u skladu sa onim što se dobiva. Ono što nas je iznenadilo je ovaj porast, značajan, stvarno značajan porast samoozljeđivanja. Tim više što, ono što sam spominjala prije za strukovne škole i gimnazije, tim više što nisu bile uključene one škole u kojima znamo da je
i u FEHAP-u, znači pred 6 godina, bilo veće iskazivanje samoozljeđivanja nego u drugim školama. Što znači da je taj rezultat koji smo mi sada dobili potencijalno još gori, što je baš, baš alarmantno. To je možda nešto što bi izdvojila kao baš šokantan rezultat. Evo. Pa evo, ja nemam više pitanja. Hvala vam puno što ste nam održali ovo predavanje. Ja se nadam kogod da će ga pogleda, da će naći vrlo zanimljive zapravo i korisne informacije u njemu, a i da će budući psiholozi možda vidjeti neka od svojih možda budućih istraživanja u njemu i tema interesa. Zahvaljujem se vama što ste nam danas održali predavanje i što su nas svi koji će nas gledati gledali, a mi se dalje vidimo na našoj Akademiji humanizma i sljedeće predavanje koje ćemo održati sa profesorom Sandrom Krašićem, koji će nam održati predavanje o udruzi Kakosim. Eto, pozdrav!